Pozdrav. Danas ćemo govoriti o realizmu u europskim književnostima. Realizam je naime razdoblje koje dolazi nakon romantizma i na neki način odgovor na njega. Upravo zbog toga što se i obilježjima i predstavnicima i načinom njihova pristupa djelima kao i temama uvelike razlikuje u odnosu na romantičarske teme i pristup književnosti. Na samome početku, prije nego li uopće krenemo u samo razdoblje i njegova obilježja, na dakle, svoj papir, odnosno svoje bilježnice, pokušajte odgovoriti kratko na sljedeća tri pitanja. Dakle, prvo, što za vas znači riječ realno? Drugo, u kojim ju situacijama koristite? I treće, koja je varijanta hrvatske riječi za tu riječ? Dakle, kratko, možete napraviti stanku na videu i kratko sebi skicirati što zapravo za vas znači realno kada koristite riječ i znate li možda koja je varijanta hrvatske riječi. Kasnije ćete vidjeti zapravo sami jeste li bili na dobrom putu. Ono što je bitno reći za samo razdoblje realizma je to da se javlja u isto vrijeme kada i naturalizam. Dakle, to je sami realizam obuhvaća jedno cijelo razdoblje, dakle epohu, za razliku od naturalizma koji je zapravo njegov pravac. To je ono što zapravo valja istaknuti jer se često realizam i naturalizam smatraju kao isto razdoblje, međutim nisu, iako u isto vrijeme, dakle, u isto se vrijeme javljaju i međusobno se preklapaju. Međutim, realizam je ono što sami naturalizam zapravo obuhvaća i na neki način nadređen samome pravcu naturalizma. Realizam je razdoblje u povijesti književnosti koje, dakle, dolazi nakon romantizma i obuhvaća vrijeme od 1870. Sam naziv dolazi od latinske riječi realis, što znači stvaran. Dakle, realizam je na neki način reakcija na romantizam i to je bitno istaknuti jer se, dakle, i teme i obilježja uvelike razlikuju u realizmu u odnosu na romantizam. Ono što je bitno isto tako istaknuti kod razdoblja realizma u Europi je to da je nova znanstvena otkrića, razvija se znanost, a pisci u djelima koriste rezultate same znanosti. Dakle, na taj način daju sveobuhvatnu sliku društva, smatraju se i kroničarima svojega vremena, a istovremeno se i kritički odnose prema društvu, pa se zato realizam naziva i kritički realizam. Dakle, upravo zbog tih njih odnosa prema društvu. Ono što je bitno isto tako istaknuti su dva načela unutar realizma koja se javljaju. Dakle, prije svega to je načelo istinitosti. Dakle, pritom valja istaknuti citat ruskog književnog kritičara Bjelinskog. On, dakle, kaže: mi ne tražimo ideal života, nego život sam, onakav kakav jest. Nadalje, on u svojem citatu ističe sljedeće. Dakle, bio taj život ružan ili lijep, mi ga ne želimo uljepšavati jer je u pjesnikovu prikazivanju lijep i u prvom i u drugom slučaju. I baš zbog toga gdje je istina, tamo je i poezija. Dakle, upravo se na tome temelji realizam, prikazati istinu onakvu kakva zaista jest. Drugo načelo je načelo tipičnosti.
Dakle, tu se odnosi dakle, načelo na same likove i na njihov tipični karakter. Dakle, u tom razdoblju tipične su okolnosti i one dakle, stvaraju tipične ljudske karaktere. Tome da prikažu realistične likove, dakle stvarne onakvi kakvi jesu, i to na objektivan način, što nije svojstveno za samo razdoblje romantizma, jer ako se sjetite likova kao što su Pečorin u dakle Ljermontovljevu romanu Junak našeg doba ili recimo Quasimodo Esmeralda u Igovu romanu Zvona crkve Notre Dame, uvijek se nekako kroz taj opis likova iščitava također i samo autorovo mišljenje o njima, što u realizmu nije slučaj. Što ćete na koncu konca vidjeti i u primjerima nekih djela koja ćemo obrađivati na satima. Dakle, cilj je prikazati likove koji su takvi kakvi jesu, realistični i koji prikazuju između ostaloga društvo koje jest. Dakle, realistično društvo toga doba. Dakle, doba između 1830. i 1870. godine. Također nije zgorega realizam usporediti s romantizmom. Ako se sjetite samog razdoblja romantizma i pogotovo romana koji se javljaju ondje, uvijek se prikazuju pojedinci koji su društveno izdvojeni. Dakle, Esmeralda, Quasimodo u Zvonaru crkve Notre Dame, Pečorin u Junaku našeg doba. Dakle, to su vječito pojedinci koji su na neki način i iz nekog razloga izdvojeni. I također, kod svih tih junaka prevladava melankolija, razočarenje, osjećajnost. Dakle, prenaglašeni su ti sentimentalni osjećaji. Dakle, to je podignuto na najvišu moguću razinu. I također ti junaci žele putovati u egzotične krajeve. Recimo, sjetite se Pečorina koji neprestano putuje i želi vidjeti svijeta koji mu je daleko, dakle, od mjesta na kojem se nalazi. Prevladava također lirska pjesma i poema. Sjetite se Gavrana Edgara Allana Poea. Dakle, to su najčešće vrste koje se javljaju u razdoblju romantizma, iako naravno nisu isključeni niti romani. Što se tiče samoga realizma, ono što sam zapravo napomenula i kod načela tipičnosti, prikazuju se likovi svih društvenih slojeva. Dakle, od bogataša do siromaha, do ljudi koji su dakle, zločinci, svi se prikazuju onakvima kakvi jesu, lišeni svih mogućih osjećaja i bilo kakvih pišćevih komentara. Dakle, kroz to se na neki način kritizira društvo, dakle načelo realizma koje dakle uključuje načelo istinitosti, pisci postaju svojevrsni kritičari društva. U odnosu na romantizam, tu se javljaju svakodnevni prostori, dakle ono što je dostupno liku, odnosno ono što je blizu za čitatelja, ono što je realno. I ono što tu prevladava, to su dakle romani i pripovjetke. I također teme su socijalne i psihološke. Što se tiče samih predstavnika, za Francusku je to Honoré de Balzac. Njegovo ćemo djelo raditi na sljedećem satu, riječ je o romanu Otac gorio. Gustave Flaubert također ćemo govoriti o Emi Bovary, dakle gospođa Bovary, isto tako roman Gustava Flaubera. U Rusiji ima jako, jako pa su neki od njih Fjodor Mihajlović Dostojevski, čiji ćemo roman Zločin i kazna također spominjati i obrađivati ga. Ivan Sergejević Turgenjev, čiju ćemo pripovjetku Šuma i stepa iz zbirke pripovjedaka Lovčevi zapisi također obrađivati na satu.
je također Nikolaj Vasiljević Gogolj i njegova pripovjetka Kabanica. Lav Nikolajević Tolstoj, zasigurno ste čuli za njegov roman Ana Karenjina. Nećemo ga obrađivati na satu s obzirom da nije u našem programu, ali da kako vrijedi znati o kakvom se autoru radi i koje mu je najpoznatije djelo. U engleskoj književnosti to imamo Charlesa Dickensa i štokholmski predstavnici realizma su Ante Kovačić. Njegovo ćemo djelo u registraturi također spominjati. To je također Vjenceslav Novak sa romanom Posljednji Stipančići, Josip Kozarac s pripovjetkom Pena i poznati poetičar Silvije Strahimir Kranjčević. Na samome kraju pročitajte ulomak iz čitanke iz romana Otac gorio, te nastojte dokazati ovo što ste dobili u trima zadacima. Dakle, gdje se točno nalazi načelo tipičnosti u ulomku, dokažete da ulomak ima obilježja realističkog romana, te da se razlikuje u odnosu na romantizam. Pokušajte obilježja realizma primijeniti na sami ulomak i čim više dokaza, dakle, upotrijebite na temelju svih ovih obilježja koje sam vam prikazala u videozapisu. I naravno to napravite u svojim bilježnicama i možete mi poslati na mail ili unutar poruka na Yameru. Kad to napravite, to će vam zajedno biti i uvod u djelo koje ćemo obrađivati na sljedećem satu. Riječ je dakle o romanu Otac gorio Honora de Balzaca. I dakle, utoliko će vam biti lakše odgovarati na pitanja koja ćete dobiti vezana za taj roman. Kada to na zadana pitanja, odnosno kada dokažete ono što se od vas traži, molim vas da pored svojih rukopisa nacrtate također i jedan od sljedećih emotikona u svojoj bilježnici. Ako vam je slučajno bilo sve posve jasno i razumjeli ste zadatak kao i sve prije toga, nacrtajte jedan ovako vedri emotikon. Ako vam je jedan dio ili više toga ostao nejasan, stavite ovaj neutralni emotikon i ako vam baš ništa nije bilo jasno, zaista se nadam da to nije bio slučaj, možete nacrtati ovakav jedan tužni emotikon. U slučaju da vam baš ništa nije bilo jasno, otvorena sam za vaša pitanja, slobodno me možete kontaktirati kad god želite. Cilj je da usvojite ovaj dio gradiva i da vam to bude jasno.